koje i za jedne i za druge. Znači, posebno će se raspisivati, naravno, u okviru i ovog fonda, ali i kompletno višegodišnjeg financijskog okvira, mjere za poduzetnike koji su postojeći, koji nose već i sama nekakva zvučna imena ili brendove, ali i također i za poticanje otvaranja novih poduzeća. Dio za regije Panonska Hrvatska, gdje smo izradili plan industrijske tranzicije regija, pa također dominantne strateške gospodarske grane i u Sisačko-moslavačkoj županiji su, kako sam i spomenula, poljoprivreda, prehrambena industrija, drvno-prerađivačka industrija, na kojima treba raditi u smjeru njihove transformacije i tranzicije prema zelenom i prema digitalnom. Kada govorimo samo o tranziciji i transformaciji postojeće strukture gospodarstva Sisačko-moslavačke županije, ovdje je važno za spomenuti da u novom programskom nacrtu imamo poseban fond za pravednu tranziciju, oko 1,1 milijarda kuna,